često to uspoređujemo s nekakvim streaming kanalima. Ono, jedino što su ljudi kod nas, a i u svijetu, jako navikli imati je pretplatu na streaming. Jer streaming je nešto što onak povremeno koristiš, želiš ga uvijek imati na domak ruke, a i ako preskočiš koji tjedan ili mjesec da ga ne koristiš, nije strašno. Teško je ljudima približiti tu pretplatu. Mi moramo imati pretplatnički model, zato što sama priroda te proizvodnje nije nešto što možeš na zahtjev, on request imat. Znači, ako hoćeš kilu paradajza, ti možeš otići u supermarket i kupiti kilu paradajza, ali to nije prirodno. Prirodno je da kad dođeš kilu paradajza moraš ga posaditi u proljeće i onda ćeš ga imati u ljeti i nećeš ga imati više u zimi. I to je taj dio koji mi želimo približiti ljudima i to je taj odmak od luksuza, odmak od komfora i vraćanje održivim načinima. Nakon vrlo kratkog perioda prilagodbe, nazovimo to jedna sezona pretplate, ljudima je to super prihvatljivo. Ljudima je to čak znate kad nešto prepoznate da je organski baš tako kako treba biti. Tako da, nakon ovog prve aklimatizacije, mislim da svake godine će biti malo lakše akvizirati nove korisnike.